Ovo je jedno potpuno drukčije radno mjesto. Čim ti spomeneš da si osoba s invaliditetom i to, pogotovo ako neko zna što je multipla skleroza, samo s interneta ili tak nešto, onda odmah nema šanse. To mi je prvi posao. Godine nisu važne, radno iskustvo nije važno, jezik nije važan. Priliku da pokažu svoje vještine tu dobiju oni kojima su se u potrazi za poslom uglavnom zatvarala sva vrata. Pripadnici romske manjine, osobe u godinama kojima nedostaje nekoliko mjeseci do mirovine, no najviše osobe s invaliditetom. Ja sam Bojana Marcijuš, dolazim iz Črečana. Radim ovdje 1,5 godine. Došla sam prek zavoda. To vam je za, na primjer, kad dođe mehaničar ili tako za brisanje. Bojana je jedna od 6 zaposlenih osoba s invaliditetom. Njezin liječnički karton pokazuje blaži oblik mentalne retardacije. Jako sam zadovoljna s tim i pošto mi se ne možemo dulje zaposliti, kak to tu jako puno znači. Uistinu jako puno, jer od 98. od kad je Bojana završila srednju tekstilnu školu, bila je na burzi. Ovaj posao joj je prvi posao, itekako dobrodošao. Tu dobro društvo, zjezamo se. Tu super, opuštajuće, super je tu. Prvo dođemo kavu, popijemo, malo posjednemo se, spominamo se i onda idemo raditi. Bojana i Vesna prve su u lancu. Kod njih stiže odjeća koju sortiraju. Odvajaju čistu i upotrebljivu koja se prodaje 25 kuna kilogram. Dio završi u second hand dućanima po Hrvatskoj ili u donacijama. Ostatak se reciklira. Od onoga što vama ne treba nastaju potpuno nove stvari. A mene značite posel imam studenta, kad školovanja ide, moramo reženjama plaćati. Vesni je u 40-ima ovo drugi posao. Na prošlom čišćenju stubišta provela je 1 godinu i 3 mjeseca. Onda je završila tečaj za krojača, a posljednje 2 godine radni staž prikuplja u zadruzi Humana Nova. Društvo ima jako vredo. Mi se rade šalimo, tu ja i kolegica Bojana. Ja sam zadovoljna. Zadovoljna sam. Vjerujem da svako doprinosi jako puno njihovom samopouzdanju. Dobije osjećaj pripadnosti, vrijednosti i sama ta količina samopouzdanja itekako doprinosi njihovim elementima uključenosti u same razgovore, u proizvodne procese. Zadruga je nastavak projekta Europske unije kojim su se osobe s invaliditetom osposobljavale za rad. Danas, 2,5 godine poslije, ruke tih osoba zarađuju za život, same i ravnopravno. Ne ističu svoj invaliditet, prihvatili su ga, s njim žive i usprkos njemu sa smiješkom stvaraju svoj život. Ponosni što imaju posao, ponosni što mogu raditi. Nema špicu, da te jako tiska, znaš, Tea je 27-godišnjakinja oboljela od multiple skleroze, bolesti za koju nema lijeka, bolest koja se svakom od nas može dogoditi, bolesti koju prati blaga ukočenost, otežano hodanje, ali i mogući život u kolicima i sljepilo. Trudim se živjeti punim pločima, ali mislim da je neizbježno ne razmišljati o tome. Znači, sad kad, mislim, sretna sam, stvarno sam sretna i zbog posla i zbog obitelji i onak s vremena na vrijeme ti dođe ono što ako. Ali bitno je onda riješiti se toga što ako i biti pozitivan. Dijagnoza ju je, kaže, promijenila, ali nabolje. Prije nije vidjela tu drugu stranu koju bolest donosi, jer bila je zdrava, uživa u svakom trenutku, pije lijekove i 3 puta na tjedan si daje injekcije koje usporavaju i ublažavaju bolest. Čim je bolja atmosfera, znači čim je čovjek zadovoljniji sobom i svojim životom, tim je zdravlje bolje. Nakon 4 godine burze, posljednje 2 ima posao. Moj zadatak je reciklirani proizvodi, od krojenja kuta do šivanja kuta i do ovih aplikacija na džepove. Pošto se bliži Božić, mi smo isto tako počeli sad sa božićnim motivima.
Kako se nakon sortiranja ništa ne bi bacilo, komadi koji nisu za nošenje recikliraju se i redizajniraju. Za dizajn i ideje zaslužna je Ines. Moj zadatak je iz nečeg starog napraviti nešto novo zapravo. Znači iz one hrpe stare odjeće i starog tekstila koji dolazi k nama, napraviti neku liniju proizvoda. Ovo je naša fotelja za sjedenje, takozvana šuška, koja je napravljena od recikliranog tekstila, a punjena je sa trakicama od plastičnih vrećica. Ovo je haljina koja je nastala od starih traperica. Komplet nastao od košulje, papuče i pernica. Evo, dio od džepa je iskorišten za proizvodnju pernice. Ovo je samo dijelić onoga što ove ruke naprave. Svaki komad jedinstven. Iz ove šivaonice izašlo je više od 1500 recikliranih pregača, torbica, papuča, pernica. Uglavnom nam je vrlo dinamično, imamo dosta puno raznolikog posla i brzo se to mijenja, svakih par dana idemo na nešto novo i baš je dinamično. Staru odjeću, obuću, tekstil donose građani. U Međimurskoj županiji postavljeni su i posebni kontejneri za stare stvari. Smatra se da je prosječan vijek trajanja odjevnih predmeta oko 3 godine, nakon čega se bacaju. Svi imaju doma natrpane ormare i razna spremišta. Sve je poželjno. Stari tekstil, odjeća, obuća, znači stolnjaci, zavjese, odjeća, poderana, sve. Mi ćemo to iskoristiti na pravi način i stvoriti nova radna mjesta od toga. Znakovni jezik ovdje nije ništa novo. Svi ga znaju. Anita ne zna boju svog glasa. Sluh je izgubila s 9 mjeseci. Zato si sretna što ti radiš. Prilagodila se životu bez sluha. Čita s usana drugih, a ako razgovor baš i ne ide, tu je uvijek papir i olovka. Suprug je isto gluhonjem. Djeca nemaju problema sa sluhom. Kako oni iz starog stvaraju novo, tako i zadruga stvara društvo tolerancije. Život koji je dovoljno težak uz invaliditet olakšava prilikom za posao. Mislim da mi nismo ni svjesni koliko to njima zapravo znači i po pojedinim reakcijama onda vidite zapravo tu zahvalnost i priliku za rad i onda na tim momentima stanete i mislite si koje dobro djelo smo napravili. A na ovaj način im omogućavamo dostojanstveni i ravnopravan život. Priliku za posao dobile su Slađana i Paula. Slađan ima problema sa sluhom. Paula blaži oblik mentalne retardacije. Obje šivačice s godinama iskustva, ali na burzi. Šivam platnene vrećice, torbica za mobitel i produbljivam i to. I koliko ti ovaj posao tu znači? Pa puno. Samopouzdanja i novo radno okruženje. Jer doma je šta, doma nemaš ništa uopće. Na početku to su bili zatvoreni i povučeni ljudi. Teško se dopiralo do njih. Ali uz međusobnu potporu, kažu, motivaciju, zajedništvo, danas tim zatvorenim ljudima nema ni traga. Vidi se velik napredak u radu naše zaposlenice, kako i po pitanju šivanja, ali najviše i po pitanju komunikacije i odnosa sa ljudima. Puno je napredovala u uključivanju u društveni život. Zadruga je dobila nagradu za ravnopravnost osoba s invaliditetom, ali prvu nagradu za socijalno poduzetništvo. Poduzetništvo koje je više okrenuto društvenim vrijednostima, poput zapošljavanja osoba s invaliditetom, a ne profitu. Nešto čega kod nas ima u tragovima. Što se tiče društvenog poduzetništva, vani on čak predstavlja 10% proračunskog novca
dok je u Hrvatskoj to debelo ispod 0,5%. Jednake mogućnosti za sve, to je cilj, bez obzira na boju, rasu, vjeru, nacionalnost. Uglavnom se slažem, moramo se slagati, pošto nas je malo, moramo se slagati da bi funkcionirali. Tu ja mogu sama sebi čak i prilagoditi. Znači, ako ne znam, ako se ne osjećam dobro ili ako mi je stvarno... Mislim, nekad se ne osjećam dobro samo zato jer se mijenja vrijeme, to je jako kod multiple skleroza izraženo. Ili ne mogu stajati ili ne mogu taj dan krojiti, znači onda mogu to reći. S kolegicom je, znamo se. Idem k njoj na kavu, tu pa tam kad stignem i tako. Svi zaslužujemo istu priliku, za druženje, za posao, za sreću, za dobar život. Oni nisu birali svoj invaliditet, ali su izabrali da im ne bude prepreka, već motivacija. Svi se trudimo naći svoje mjesto pod suncem. Pronađemo li ga svi uopće? Usprkos invaliditetu, oni su ga pronašli. Nekad ga pokriju oblaci, nekad kiši. Oni su naučili prepoznati ljepotu te kiše, naučili su je cijeniti, jer znaju što uvijek dolazi nakon nje.